Zaprešićki Inter vidjeli smo na našem drugom programu, izvještaj slijedi naravno u sportu nakon dnevnika. A evo kako su zvezdini navijači, poznatiji kao Delije, dočekani u Hrvatskoj kada su prvi put od rata organizirano stigli u našu zemlju. Očito ponukana događajima na posljednjim susretima hrvatskih i srpskih sportskih momčadi, policija je bila, blago rečeno, pedantna. Na Bajakovu još nikada viđene mjere sigurnosti. Delije je dočekao kordon od 200 specijalaca, snimanje pri izlasku iz autobusa, pojedinačno pregledavanje u kontejnerima i na kraju alkotest. Za sve koji su pali na puhanju, putovanje u Hrvatsku završilo je već na Bajakovu. Policija nije tolerirala nikakve nacionalističke ispade ni majice s provokativnim natpisima. I ovi su navijači nakon pokazivanja 3 prsta našem snimatelju vraćeni u Srbiju. Nitko od 300 navijača nije želio dati izjavu. Ne. Njihov je vođa tek kratko rekao da su došli samo navijati. S obzirom na poruke koje su uoči njihova dolaska stizale iz Srbije, Delije su na Bajakovu bili mirniji i tiši od đačke ekskurzije. Potkraj trosatnog zadržavanja na granici ipak se počela primjećivati nervoza. Postalo je jasno da je upitno stizanje na početak utakmice u Zaprešić. A da opomene policije i vraćanje 10-ak navijača u Srbiju nisu bili dovoljno upozorenje ostalima, svjedoče i ovi kadrovi snimljeni na autocesti kod Županje, gdje su iz autobusa koje je pratilo 10-ak policijskih vozila i helikopter, navijači i dalje pokazivali 3 prsta.